Oni koji dođu, uštekat će se na pola. Dobro večer svim političkim opcijama, svjetonazorima, interesnim skupinama. Dobro večer i onima koji nisu ovdje večeras u ovoj dvorani, nego kruže oko ove dvorane. Može jedan pljesak za Nikolu, ono ima tremu. Dobro večer svima. Lijep pozdrav. Ja bih rekao da je ovih proteklih 16 godina nad gradom Metkovićem i njegovim građanima počinjen udruženi zločinački pothvat. A ono što nama treba... A ono što nama treba 19. je udruženi birački pothvat. Znači, treba nam oluja nad svim olujama, da ih pometemo i onda da počnemo graditi jedan bolji grad. Tata Vidu. Situacija je takva da mi trenutno tapkamo u mraku. Tapkamo u mraku jer ne znamo kakva nas situacija čeka. Tražimo prekidač da upalimo svjetlo, a svjetlo jedino možemo naći ako 20. nam pomognete da dođemo u upravu, upalimo svjetlo i otvorimo vrata novom gradu. Zato vas pozivam, dođite, izađite, podržite nas i pomozite nam da otvorimo ovaj grad. Hvala vam. Najprije da kažem da mi je čast što sam izabran ovdje među svim ovim ljudima da predstavim ovo što smo mi radili godinu i pol dana. Počeli smo raditi nas nekolicina, 10-12 ljudi. Smatram da su ovo ljudi koji mogu voditi ovaj grad. Na vama je, hoćete li prepoznati i dati nam šansu. Mi se moramo na neku ruku stalno doticati trenutne vlasti zato što moramo razlučiti što se radi proteklih, ja neću kazati 16 godina, nego već 23. Mislim da nama nije u cilju znat na pamet broj ministra, nije nam u cilju znat broj predsjednika države, nam u cilju ovaj grad. U Zagrebu. U Zagrebu nas neće niko dočekati, niti ćemo mi otvarati ni prozore, ni vrata, ni podrume u Zagrebu. Mi imamo svoj grad i želimo da on bude stabilan i da sam krene u razvoj bez ičije pomoći. Mi nećemo biti prosjaci u Zagrebu. Marin o kojem smo pričali, reći će nešto uopćeno, Marin voli reći, uopćeno. Trebaju doći ljudi koji razmišljaju dugoročno, koji imaju viziju, koji razmišljaju danas za sutra. Šta će nam asfalt kada se tim asfaltom nema ko voziti na posao? Šta će nam škole vrtići ako nema djece koje će ići u te škole vrtići? Dok sam pripremao govor, već sam ovo bio isplanirao, onda mi je pala na pamet jedna usporedba. Škole, vrtići, asfalt, ulice, kanalizacija. I onda se sjeti i egipatskih faraona i rimskih imperatora. I njihovih piramida i slavoluka pobjeda. To sve stoji, a nigdje ljudi. Tako ćemo i mi završiti sa vrtićima, u kojoj nema ko ići. Puno ti hvala, Marine. Milan Kapović, onaj što se vjerojatno nikad neće ošišat, nekoliko kulturnih rečenica. Hrvatski sabor je 2007. godine donio odluku o osnivanju takozvanog savjeta mladih. Grad Metković nema savjet mladih. Split, Dubrovnik, Pula, Rijeka, imate manje Makarska, imaju savjete mladih. Metković nema savjet mladih. Ja uglavnom
se družim s mladim ljudima i onim mlađim. Dakle, već nekoliko godina, evo recimo, na primjer, uzrast prizmanika, drugi srednji, ajmo reći, tako dalje, što nešto u župi, ovako po kafićima, u Frenkija, kad se svira, uvijek se govori nema, treba nekakva podavljike veza, da bi se nešto poguralo, da bi se organizirao nekakav koncert i tako dalje. Savjet mladih, recimo, služi isključivo za to. Dakle, ima svoje predstavničko tijelo u lokalnoj zajednici, u gradu, koji se sastoji od nekih 9 do 13 članova. Dakle, savjetodavno tijelo grada. Na neki način radi se o napraviti jedna normalna, logična i zdrava simbioza mladih koji bi zastupao upravo to jedno vijeće savjeta mladih i same vlasti u gradu. Ovo je Jure. Imao je kos. I Fudo je tad imao kosu i bili smo jako, jako mladi. Dođite 16. Dođite u četvrtak na trg, tad ćemo sve reći. Ili svi vi koji živite na trgu, zalijepite svoje prozore selotejpom, pucat će stakla. Doslovce će pucat stakla. Sa nama će biti naši dragi prijatelji Versi, inače skupina mladića iz Metkovića. I s nama će biti Jaga od Milja, volim zvat, tako sam ga uvijek zvao, neretvanski Julio Iglesias. On se zove Branko Bebić. Da vam kažem, nisam slučajno se našao ovdje. Prije par mjeseci su mi došla dva buduća gradska vijećnika. Ovaj ovdje gospodin i ovaj ovdje. Pa su mi rekli kakve namjere imaju, što žele, što bi radili i da li bih bio s njima na njihovoj strani. Rekao sam, nema problema, tu sam, sve za Metković. Pa evo, tu sam. Ljubi, svi ću najljepša jutra. Kad sam se rodio, živim život svoje danas i sutra. Tamo gdje stoje most i riva i starih platana hlad. Tamo je sve najdraže moje i moj voljeni grad. Tamo je sve najdraže moje i moj voljeni grad. Bravo dame, bravo! Metković moj, lijep je kad sunce ga grije, kad ga umivaju kiše i marčana bura prije. O grade moj, bez tebe živjet ne mogu i hvala dragom Bogu što zauvijek ostajem tvoj i hvala dragom Bogu što zauvijek ostajem tvoj. Hvala lijepa. Božo Petrov, budući gradonačelnik Petrović. Izađite svi na izbore 19. svibnja. Ne morate glasovati za nas. Glasujte onako kako vi smatrate da je vama najbolje. Ali izađite svi. Iz dva razloga. Prvi je razlog što će Metković onda konačno znati. I Metkovci će onda znati koga žele za svoga gradonačelnika. Neće ostati ona dvojba, samo nas je 50% ostalo, izašlo, a ko zna što ni 50% ostalih misli. Izađite i pokažite kakav Metković želi biti, kakvog gradonačelnika Metković želi imati. A drugi razlog da izađete, to što onda se poslije neće moći govoriti, mi ovoga
nismo htjeli, mi nismo imali izbora. Do sad ste mogli pričati da ste morali birati između jednog i drugog zla manje. Danas imate izbor. Nadam se da oni koji su do sada vladali, da nisu uspjeli u svom najgorem naumu. Nadam se da u vama nisu ubili nadu, da nisu ubili u vas vjeru same sebe, u to koliko vrijedite i koliko odgovornosti nosi vaš glas. Nadam se da još uvijek dišemo isti zrak i da jednako osjećamo puls ovoga grada. Ja vjerujem da mu vi želite dobro. Vjerujem da vam je dosta obećanja i prigodnih kesica svake 4 godine. Danas imate izbor. Danas imate odgovornost i prema sebi i svojima i gradu koji vam je dao sve od čega ste satkani. Dao vam je i uspomene i sjećanja i prijatelje. Ovoga puta neka vaš izbor ne bude posljedica neke ideologije ili nekih pustih obećanja kao što je bilo svih ovih godina. Svojim glasom ovaj put izaberite bolji ili lošiji Metković.